Svečano je proslavljena svetkovina Majke Božje od Kamenitih vrata, zaštitnice grada Zagreba. Svečano je euharistijsko slavlje predslavio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić ispred Zagrebačke katedrale gdje se okupilo mnoštvo vjernika. Nadbiskup je okupljenima poručio kako je Bog u srcu grada Zagreba dao osobiti znak svoje prisutnosti. I ove smo se godine u srcu Zagreba došli posvjedočiti prepoznavanjem te prisutnosti. Činimo to spominjući se da je kardinal Franjo Kuharić na današnji dan prije 30 godina, 31. svibnja 1991. godine, proglasio Majku Božju od Kamenitih vrata zaštitnicom grada Zagreba. Činimo to na 290. obljetnicu od pronalaska čudesno sačuvane slike Majke Božje u požaru koji je zahvatio Gornji grad i proširio se na Kaptur. Osvrnuvši se na odlomak iz Evanđelja, kardinal Bozanić je kazao kako su Elizabetine prve riječi u susretu s Marijom radostan pozdrav i blagoslov koji ponavljamo u svakoj svojoj molitvi Zdravo Mario. A svetkovina nebeske zaštitnice osobita je prigoda da se okupi naša zagrebačka vjernička obitelj. U skladu s tim citirao je i riječi pape Benedikta XVI. Što ih je uputio prigodom prvoga susreta hrvatskih katoličkih obitelji u euharistijskom slavlju na hipodromu 2011. godine. Drage obitelji, radujte se očinstvu i majčinstvu. Otvorenost životu znak je otvorenosti prema budućnosti, pouzdanja u budućnost, kao što poštivanje naravnog zakona oslobađa osobu, a ne ubija je. Dobro obitelji je dobro i crkve i naroda. Po završetku svete mise, kardinal Bozanić izmolio je molitvu pred čudotvornom slikom Majke Božje od Kamenitih vrata, nakon čega je uslijedila procesija do njezine kapelice na Kamenitim vratima. Ja bih rekao da me Marija usliši svaki put kad joj nešto zamolim i zato sam joj, i to je jedan od razloga zašto sam joj došao ovdje zahvaliti, i to me i ovaj događaj me svake godine iznova iznenađuje i jako mi je lijepo ovdje. Zaista, u Gospinoj prisutnosti uvijek je lijepo. Stoga se utecimo njezinom nebeskom zagovoru.